Dobrodošli nazad. Kao što sam i najavila, još mnogo zanimljivih tema čeka nas kroz dan. Tu su uhićenja, tu su uvođenja COVID potvrda, odnosno njihova primjena koja je počela danas. Tu je još uvijek tinjajući sukob između predsjednika i premijera. Mnogo je tema, iako smo mala zemlja u lijepoj našoj, upravo o tim temama, ali i mnogim drugima s našim sljedećim gostom. U studiju nam je stigao saborski zastupnik gospodin Milan Vrkljan. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i hvala na poziv. Evo, jeste li bili u Saboru danas? Danas ne. Ali inače, normalno ulazite, imate li COVID potvrdu? Pa ja imam potvrdu i kod vas sam je pokazao. Dobro, to se sjećam, ali moramo zbog naših gledatelja ponoviti ovako. Dakle, što kažete na one koji su odlučili ne ući u Sabor, jer ne žele izvaditi COVID potvrdu? Jedan od njih je recimo Miro Bulj, Slatko Hasanbegović, koji je čak rekao da ne želi sjednicu pratiti ni online jer se time krše sva njegova prava. Pa ja bi tu ovako zamolio vas da me tretirate u ovom trenutku kao liječnik. Uh-huh. Ja kao liječnik podržavam. O tu tak imam puno pitanja, ali idemo prvo ovaj politički dio odgovoriti. Pa politički dio ne može se odvojiti od ovog zdravstvenog. Uh-huh. Znači ja kao liječnik apsolutno podržavam sve one mjere koje mogu dovesti do toga da se ova pandemija suzbije. Uh-huh. Bez obzira da li su one administrativne ili su one medicinske. Za onaj medicinski dio sam siguran da liječnici daju dobre naputke i da treba se pridržavati kako bi spriječili pandemiju, kako bi imali što manje smrtnih ishoda, koji sam ja, ako se sjećate, još prije godinu dana u emisiji rekao da će Hrvatska ići negdje na 13 do 13,5 tisuća umrlih, tad smo bili na 2,5 tisuće umrlih. Međutim, na onaj drugi, sad kao saborski zastupnik, kao političar, o tome možemo raspravljati. Postoji, vi znate da sam ja jedan vrlo oštar kritičar vlade i stožera. Sve ovo što su radili posljednje dvije godine, bilo je puno, što narod kaže, bauljanja, nedosljednosti, političkih promašaja. To je treba odvojiti i naši slušatelji, a i potencijalni bolesnici i pacijenti trebaju razdvojiti od ono što im govore liječnici i što je dobro za njihovo zdravlje od onoga što mi govorimo kao političari, što vlada, stožer ne radi dobro. Ajmo krenuti redom. Dakle, evo, naši građani, nekako dobar dio njih nije slušao ono što su govorili ne samo liječnici, nego i epidemiolozi, da je dobro cijepiti se s obzirom da je bolest može biti kobna, pogotovo kod ljudi koji imaju kronične bolesti ili određene komorbiditete. Međutim, dio je tek poslušao nakon što se govorilo da će COVID potvrde postati obvezne, pa sad imamo velike redove za cijepljenje, isto tako imamo velike redove za testiranja. Kasnimo li u tom dijelu? Evo, kaže premijer, sad ćemo do nekih 60% procijepljenosti, no još uvijek u odnosu na druge zemlje je to malo. Iako, s druge strane, kad gledamo zemlje koje imaju bolju procijepljenost, bolje su procijepljene od nas, poput Austrije, imaju iste probleme. Da. Prvo, mi se susrećemo sa jednom bolesti koja nije uobičajena, koja nije u razini nekakvog liječničkog našeg iskustva, da možemo reći, evo, mi imamo sad s tim iskustvo, mi smo cijepili pacijente kao za, recimo, za neke druge zarazne bolesti i mi možemo pratiti ishod i liječenja i bolesti. Nažalost, takvo iskustvo ne postoji i mi ga svi skupa stičemo, takvo iskustvo. Međutim, neosporno je da je naš stožer preuzeo na sebe jednu tešku odluku pod pritiskom vlade da donosi preporuke i da iza tih preporuka mora stajati. Ja sam osobno kao saborski zastupnik, kao čovjek koji se sad bavim politikom, inzistirao i sa svojim nekim kolegama inzistirao da mjesto odlučivanja treba biti Hrvatski sabor. Uh-huh. I da to treba biti mjesto u saborskom odboru za zdravstvo koji se može sa vanjskim suradnicima napraviti jednu kvalitetnu kritičnu masu stručnjaka koji će dati preporuke našem stanovništvu koje se neće mijenjati svakih mjesec dana ili svakih 15 dana. Međutim, to nije prihvaćeno. Napravo se jedan usko stranačko tijelo koje služi premijeru Plenkoviću za dnevno političke potrebe, pa se onda nekada, kad nemamo u principu veliki broj novozaraženih, uvode se vrlo stroge mjere. Sjećate se da su ljudi se zatvarali u svoje doslovno ulice, u svoje kuće, pa nije smio onaj seljak jedni u Zagori otići pola kilometra od svoje kuće da pore svoje zemlju, a u blizini mu na kilometar nema nikoga.
pa do toga da su pojedini ministri za vrijeme ljeta, kad su se ozbiljne zemlje kao Austrija, Njemačka i zemlje Europske unije spremale za ovo što se sad upravo događa u Hrvatskoj, naši su ministri, javni dužnosnici, političari se naslikavali po Jadranu, pravili spektakl druženja sa javnim osobama, da bi nakon toga imali ovu situaciju. Ja sam puno puta govorio, u Hrvatskoj mi imamo dosta aparata za umjetno disanje, odnosno za respiratora. Međutim, mi nemamo dovoljno obučenih liječnika, osoblja i mi, nažalost, recimo cijelih ovih godinu dana nismo napravili tu pomake. I zbog toga je Hrvatska zemlja sa najlošijim ishodom pacijenata koji su priključeni na respirator. Hrvatska udruga bolničkih liječnika upozorava na to, upozorava zapravo da je sustav pred raspadom. Ministar Beroš upozorava opet s druge strane da su to prealarmantni pozivi koji dolaze od strane liječnika. Ko je prema vašem mišljenju pravu? Pa gledajte, onaj jedini ko je sigurno upućen u to što se u zdravstvenom sustavu događa, to su liječnici koji rade pogotovo u velikim sustavima u bolnici. Oni znaju koliko je problem u zdravstvu i koliko je zdravstvo opterećeno. To su ljudi koji svaki dan rade. Mi imamo s jedne strane jedan veliki broj pacijenata koji svakodnevno dolazi u bolnicu kao zaraženi bolesni, a s druge strane imamo zatvaranje velikih sustava za sve one bolesnike koji bi trebali doći u bolnicu. Vi ste imali prije dva dana dan dijabetesa. U Hrvatskoj imate 300-400 tisuća bolesnika s dijabetesom koji u zadnje dvije godine, rekao vam je predsjednik dijabetološkog društva, su bili osujećeni, spriječeni da dolaze u bolnice na kontrolu. 14% pacijenata koji umru u Hrvatskoj u toku jedne godine su dijabetičari. Odnosno 22% su pacijenti koji imaju infarkt, ali je to najčešće posljedica neliječenja dijabetesa. Mi smo zemlja koja ima, kad govorimo o dijabetesu, koja ima sve lijekove, inzuline i preparate kojima se treba liječiti, a imamo najviše amputacija potkoljenica u Europskoj uniji. Sve to govori da je to sustav koji nije uređen. Onda kad tome još dodate jedan miješanje javnog i privatnog interesa, mi smo jedina zemlja u Europskoj uniji u ovako jednom složenoj situaciji, a u isto vrijeme u zdravstvenom sustavu koji je preopterećen, gdje šefovi klinika imaju svoje privatne bolnice. Ja sam to govorio ministru, upozoravao sam ga da je to teški sukob interesa i da ne može netko koji ima svoju privatnu bolnicu zastupati interesa javnog zdravstva. Ovo je šesta godina mandata Plenkovića, ništa se nije napravilo. I naravno da kad se to sve zbroji, financijski problem, mi smo dužni u zdravstvu preko 20 milijardi kuna, to je skoro cjelogodišnji proračun u zdravstvu. Kad se zbroji svi kronični bolesnici, bolesnici sa malignim bolestima, sa predinfarktnim ili aterosklerotskim promjenama koje traže kontrole barem dva puta godišnje, i kad spojite k tome ovu korona krizu, naravno da je sustav pred kolapsom. Liječnici u bolnici to najbolje znaju. Ne znam koliko ministar zna ili koliko smije znati. Pa dobro, evo, ministar se hvali reformom da će urediti cijeli sustav. Pa ja mislim osobno da reforma zdravstvenog sustava treba krenuti od kadrovske reforme. Znači, ministar bi trebao najprije pogledati kompletno kadrovske, sve ono što kadrovski postoji u zdravstvenom sustavu, prije svega u velikim bolnicama koje su i najveći potrošači zdravstvenog novca, vidjeti koji su to ljudi na koje se on sad oslanja, vidjeti recimo zašto naše velike bolnice, ne samo u Zagrebu, ne ispunjavaju svoj očekivani limit. Znači, sustav vam funkcionira tako da vam HZZO kaže vi toliko i toliko možete potrošiti ove godine novaca ili ovaj mjesec, a naše velike bolnice ne potroše taj novac, odnosno ne liječe broj pacijenata koji bi se s tim novcem trebao trošiti. Taj novac je ostao nepotrošen, a u isto vrijeme pacijenti nisu dobili uslugu. Znači, imate sustav u kome onaj ko kreira taj sustav ne može naći načina kako da pacijenti dođu do bolnica. A mislim da je to upravo pitanje postavio dosta oštro, ako se sjećate, prije nekoliko mjeseci ministar Marić. Da, ministar Marić je osobno imao moj veliki kredibilitet i mislim da je on vrlo sposoban ministar. Međutim, u zadnje dvije rasprave u Saboru koje sam ja imao
konkretna pitanja prema njemu oko nekih problema koji se u hrvatskom društvu počeli pojavljivati, mislim da on ne smije, ne želi, ne zna riješiti problem. Ali neosporno da on iz mjeseca u mjesec ubacuje određene sredstva financijska u zdravstveni sustav, ali on najprije mora vidjeti rashodovnu stranu u zdravstvu. Znači, a je li bilo dobro njegovo pitanje kad je rekao, gospodo, možete mi objasniti, dakle, ukinuli ste ili smanjili hladni pogon, a trošak bolnica se povećao. Naravno, kako je to moguće? To je pitanje svih pitanja. Da, ali mu nitko nije odgovorio na to pitanje, pa čak ni resorni ministar zdravstva, to je Beroš. Sve se to može odgovoriti ako se pitaju pravi ljudi. Uh-huh. U sustavu postoje ljudi koji znaju to odgovoriti. Uh-huh. Dobro. Tko su ti ljudi? Ja vam sutra u emisiju pošaljem 10 kolega liječnika koji sigurno to znaju odgovoriti. A mogu li govoriti? Oni mogu. Dobro, vidjet ćemo i to, jer liječnici uglavnom vrlo, vrlo teško, osim nekoliko njih, uspijemo dobiti u emisiju koju žele progovoriti. Vjerojatno možda strahujući za svoja radna mjesta, ali kad čujemo da 2000 liječnika napušta, koliko sada čujemo, Hrvatsku zbog naravno boljih uvjeta rada i boljih plaća, onda je to zastrašujuće, a već ih sad nemamo. Kako nadomisliti? Ne možemo mlade specijalizante pustiti u operacijske sale odmah po završetku fakulteta, jer to jednostavno ni prema njima ne bi bilo korektno. Naravno, kadroviranje u zdravstvu je došlo do crte kad je ono jedva izdržljivo. Ja sam profesor na medicinskom fakultetu, svake godine imam studente, evo sljedeći tjedan mi dolazi nova grupa studenata s kojima ću raditi vježbe i to, vidjet ćemo kako će se to moći organizirati u pandemiji. I ja kad vam govorim, ja ne govorim kao netko koji je sveučilišni profesor, nego vam govorim kao netko ko vam prenosi što moji studenti govore. Oni su potpuno dezinformirani, imate opstrukciju informacija, tako da, da vam se raspisuje natječaj. Recimo, u uređenim zemljama, kao što recimo Sjedinjene Američke Države, imate jednom godišnje vrijeme kad se raspisuje natječaj i to znadete kad prve godine upišete medicinu da će u 8. mjesecu biti raspisan natječaj za sve specijalizacije zato što najbolji studenti završe 15.7. Zanimljivo, recimo, kod nas je natječaj uvijek 4. i 5. mjesec, znači da onaj koji 15.7. završio medicinu, on mora čekati godinu dana da bi dočekao koga? Nekoga ko će kasnije iza njega završiti. Ali događa se to da ne mogu baš birati specijalizacije nego što ih dopadne. Naravno, imate i drugi sustav, kakav je u Njemačkoj, gdje šef klinike odgovara za svoju kliniku i on za to stvarno odgovara i on može raspisati natječaj unutar kvote koliko može imati liječnika na tom radnom mjestu kad god on to hoće. Kod nas vam je uzeto sve najgore iz američkog sustava i sve najgore iz njemačkog sustava. I onda dođe ovakva kriza i pokaže sve pukotine. Spomenuli smo se liječnika u bolnicama. Što kažete na drugi apel? To su liječnici obiteljske medicine. Evo, slušali smo jučer cijeloga dana i preopterećeni smo. Dakle, mi smo ipak prva zona kada oboljeli od COVID-a ili oni koji sumnjaju da ga imaju. Zovu upravo njih, osim naravno komunikacije s pacijentima, imaju dnevno pacijente sa drugim bolestima koji moraju doći po pomoć i rade testiranja. Sada to je novo. Kažu da će to stvoriti znatne komplikacije. Vidjeli smo već na nekim mjestima da su redovi ogromni, dugački, testova ima, ali jednostavno nema ljudi koji bi ih obavili. Da, jasno. Liječnici obiteljski u ambulantama su možda i najveće žrtve ovog cijelog sustava, odnosno svega ovoga što se događalo, zato što bolnički sustav, nažalost, tako je, može se na neki način zatvoriti. Može reći jednostavno, ovaj dio pacijenata mi ne primamo, da obavijest, maligni, kardijalni, oni dijabetes, ne primamo, zatvore se ambulante, ne primaju. Obiteljski liječnici to ne mogu napraviti. Ima kad pacijent dođe na vrata, oni ga moraju primiti. I oni moraju napraviti jednu vrlo nezgodnu trijažu. Pojavio se čovjek pred vratima i on kaže, ja sam malo kašljao, imam malo temperaturu ili nemam temperaturu, i liječnik obiteljski unutar 5 minuta, koliko mu je vremena ostalo od tih nekih možda 100-njak pacijenata dnevno, on mora napraviti trijažu, da li ga šalje na dodatnu obradu, da li će ga on pratiti. Oni su u vrlo nezavidnoj situaciji. Ja potpuno ih razumijem. Evo danas, ovo što se pojavilo, danas primjena COVID potvrde, a sad idemo na vas kao političara, ne kao liječnika. Kako gledate na to? Pa gledajte, ja opet kažem, sve one mjere koje mogu dovesti do toga
da Hrvatska, čini mi se cijeli svijet, vi kad gledate, ne postoji zemlja koja se puno razlikuje od Hrvatske. Znači, pandemija je tu. Mi imamo evidentno pacijente koji završavaju u bolnicama, koji pogotovo zadnjih ovih mjesec dana. Nisam siguran jedino koliko te COVID potvrde će stvarno pomoći u zaustavljanju bolesti. Jesu li one prisila za cijepljenje? Točnije, mnogi kažu da, evo, da je to zapravo drugi način da se ljude prisili da se cijepe. Pa ja moram... Međutim, gledamo otpore. Ja se, evo, gledamo ja moram, prosvjede da. Po nekim gradovima, pale se lampioni, odlučno ne nekih građana prema upravo takvoj odluci. Ja vas moram podsjetiti na onu jednu konferenciju za tisak koju je premijer Plenković imao prije 10 dana, kad su počeli se pojavljivati ovi redovi da ljudi stoje za cijepljenje, kad je on slavodobitno, čak bi rekao cinično, se počeo smijati i rekao samo neka stoje kad se do sad nisu htjeli cijepiti. Ako imate na drugoj strani čovjeka koji je frustriran, a evidentno je premijer u zadnje vrijeme frustriran, arogantan je, bezobrazan je prema medijima, prema novinarima, sad je postao i bezobrazan prema svom narodu, prema pacijentima. On kaže neka stoje u redu kad se nisu htjeli cijepiti. Koja je to poruka? Da je na cesti, on bi im opsovao majku i rekao što me briga za vas. Mm-hmm. Prema tome, mjere su tu. Ja pozivam da svi koji mogu da ih se pridržavaju radi svoga zdravlja, radi, prije svega radi sebe. Nema univerzalnog rješenja. Ovo je bolest kojom mi nemamo iskustva i iskustva se stječu iz dana u dan. Vi vidite da jedna Danska, Engleska, koje su procijepljene preko 80-90% i dalje imaju pandemiju i dalje se pojavljuje jako puno oboljelih i njihove bolnice su prekrcane pune. Ko su ti ljudi? Očito i cijepljeni se mogu razboliti. Da li imaju blažu kliničku sliku? Vidjet ćemo. Prije godinu dana mi smo tvrdili ko se cijepi ne može se razboliti. Jasno. Sad govorimo ko se cijepi neće dobiti tešku kliničku sliku. Ja kao liječnik samo podržavam. Napravite sve da sebe zaštitite. Evo, sad još imam jedno pitanje za vas, da ne bude samo na pandemiji. Spomenuli ste bahatost premijera. Što kažete u ovom odnosu sa predsjednikom? Odnosno ovaj trokut, ministar obrane, premijer, predsjednik Republike. Imamo jednu ozbiljnu situaciju, zapravo možda mnogi nisu ni svjesni, oružane snage, možda ću sad izreći nešto na što će ministar obrane skočiti, ali su blokirane. Jednostavno puno stvari stoji jer ne može ministar obrane sam bez supotpisa predsjednika odlučivati o puno stvari. Ovo što se događa u Hrvatskoj je završni čin blokiranja i zamrzavanja svih institucija u Hrvatskoj. Samo sada je došlo do toga da su premijer i predsjednik se sukobili jer imaju kompetencije, imaju odgovornost za taj sustav. I do sad su sve institucije u Hrvatskoj blokirane, zaustavljene, onemogućene, disfunkcionalne, samo se to do sada nije tako primijetilo. Ovo što se tiče sukoba premijera Plenkovića i premijera Milanovića, ja mislim da su njih dva kriva čovjeka nad krivim mjestima, da oni koriste sustav za svoje osobne obračune, a u isto vrijeme mislim da su jedan i drugi ostaci komunističkog sustava u kome oni niti razumiju demokraciju, niti su proevropski orijentirani, oni su orijentirani autoritarno. Vi kad slušate Milanovića, njegov glavni osoba s kojim on pregovara u Bosni i Hercegovini je Dodig, čovjek koji kaže da u Srebrenici nije bilo zločina, da tamo nije bio genocid. Kad slušate Plenkovića, on u Bosni i Hercegovini zajedno sa svojim ministrom odlazi u Mostar i tamo slave rođendan Čović zajedno sa Dodigom. Znači, to su ljudi koji su okrenuti prošlosti. Njihov mentalni sklop, oni se ne mogu odvojiti od svog komunističke mladosti i uključenosti u taj totalitarni sustav koji ne funkcionira nigdje u Europi. Oni su vam deklaratorni, oni će vam reći mi smo za Europu, oni će otići u Europu, tamo će se nalaziti. Ali recimo vidite, sad Milanović je došao iz Vatikana. Znate koja je njegova prva rečenica? Mi ne znamo što je on govorio sa papom Franjom. Dobro, kažu da je u privatnom posjetu to normalno. Tako, ali što je on rekao? Papa Franjo smatra da je Brisel otuđeni centar moći. A ni riječi nije rekao, da li je rekao jednu riječ, jednu rečenicu kojom bi
popravio poziciju blaženog Stepinca na putu prema svetosti. Znači, on je iskoristio jedino to da papu Franju prozove kao čovjeka koji je protiv Europske unije. I to nam govori čovjek koji bi trebao voditi Hrvatsku u Europsku uniju. Gospodine Brkljan, hvala vam na svim promišljanjima za danas. Hvala vam.